projekta sustava za rano upozoravanje i upravljanje krizama. I otprilike, ja mogu reći da od danas startamo. Radi se o jednom inovativnom rješenju. Dakle, po prvi puta ćemo u Hrvatskoj u smislu preventive kao odgovora na krizne situacije imati sustav koji će moći građanima na određenom području koje je u tom trenutku ugroženo slati SMS poruke na njihove mobilne telefone koje će sadržavati obavijesti o tome da je moguća krizna situacija, uključujući i načine i sugestije što da se radi u takvim situacijama. Dakle, znamo i već smo naučili, s obzirom da se stalno suočavamo sa kriznim situacijama, da je preventiva ključ, pogotovo preventiva koja je usmjerena na zaštitu života ljudi, zaštitu imovine. Kasnije, naravno, nastupaju operativne snage sustava civilne zaštite, nakon toga procjena šteta, sanacija. Međutim, ovo je ona faza koju, ukoliko nam testiranja pokažu, a ja sam uvjeren da hoće, da je ovaj sustav funkcionalan, a nema razloga da u to sumnjamo. Međutim, tek u subotu kad budemo krenuli ćemo zapravo dobiti te prve podatke i analize. Činjenica je da sa ovim sustavom ćemo sigurno pridonijeti onome što nam je temeljni interes i cilj u svakoj kriznoj situaciji, a to je spasiti što je moguće više života, da na bilo koji način ne bi došlo u pitanje zaštita osobnih podataka korisnika. Dakle, ove poruke su anonimizirane. Korisnici, dakle, Ministarstvo unutarnjih poslova, služba 112, nitko u sustavu države zapravo nema podatak kome su poruke upućene i na tome se naravno dosta radilo da bi se osigurala ta zaštita, ta anonimiziranost. Svi znamo da je upozoravanje učinkovito jedino ako je pravovremeno, ako je točno, ako dolazi od relevantnog izvora i ako su sustavi komunikacije i javnog informiranja djelotvorni, kako bi se građani, sudionici sustava civilne zaštite na vrijeme obavijestili o nadolazećoj opasnosti s ciljem ublažavanja mogućih posljedica.